Donald Trump je nazvao Evropljane zlim impotentima. To je izrazio novinar kojeg je citirao američki predsjednik. Trump mora okončati rat između Rusije i Europske unije. Amerikanci su postigli svoj cilj. Znatno su istisnuli Ruse s europskih tržišta nafte i prirodnog plina. Američka ekonomija je stekla veću stabilnost i istovremeno stegnuli su omču oko europske industrije. Amerikanci sada mogu utjecati na cijene energije u Europi. Kraj je borbe za moć nad tržištem. Vrijeme je za pregovore o miru. Europa ne želi mir pod Trumpovim uvjetima. Europska unija u osnovi želi potpuno preuzeti cijelu Ukrajinu. To će pokazati da je Europa snažna i pokrenut će proces raspada Rusije. Europa treba dijelove Rusije da preživi krizu, ali Rusija ne želi disintegraciju. Situacija u Rusiji se pogoršava i uskoro će Rusi ući u borbenu fazu. Onda će započeti velika rat, u kojem će Rusi ratovati i protiv Europe i protiv SAD-a. To je ono čega se Trump boji. Stoga, američki predsjednik zaista želi okončati ukrajinski sukob.